Potpisivanjem memoranduma o razumijevanju općina Livno i Češka razvojna agencija definirali su daljnje obveze vezane za provedbu dvogodišnjeg projekta u okviru kojega bi se proizvođačima sira uz gradnju mini sirana pružila i dodatna pomoć. U smislu isporuke tehničke opreme za sirare i isto školovanje i neku studijsku posjetu za Slovačku da bi vidjeli kako se to radi po higijenskim standardima u Europskoj uniji. UNDP, općina Livno i vlada Županije 10 izgradit će ili obnoviti mini sirane desetorici proizvođača livanjskog sira. Natječajnom procedurom odabrano je 6 proizvođača u Livnu i 4 u Glamoču, no tu još nije kraj ovoj lijepoj priči. Projekt osim tog dijela predviđa da se izgradi i zajedničko skladište gdje će se skladištiti proizvodi i odakle će ići prodaja tih proizvoda. Kroz zadrugu bi bila riješena i prodaja domaćeg livanjskog sira. Najveći je problem prodaje ovoga sira, jer to ne mogu prodati, nakupati sa magacinom, pun magacin sira. U stvari možda bi i bilo tržište, pazite sad, opet kažem, ispolitizirani smo, lobiji su uvoza ovoga, onoga, jer sad gaude koje kakve sirove, ne znam ni ja šta se sve ovdje ne dešava. Naše mlijeko izvoze, a uvoze nam mlijeko. Projektom će biti uveden red i među proizvođačima, jer zakonske norme se moraju poštivati. Mora se znači imati uvjete, registrirati, biti pod kontrolom i onda možeš prodavati svoj proizvod. Mi poslije ovoga kad se registriramo možemo prodavati svoj proizvod po cijeloj BiH. Sljedeći korak u projektu vrijednom 1.300.000 maraka je otvaranje Županijskog zavoda za hranu i veterinarstvo, za što se već uređuju prostorije, a proizvođači se nadaju i konačnoj zaštiti autohtonosti i izvornosti livanjskog sira.